Dobar dan i dobrodošli na našu novu besplatnu lekciju ispostavljanja osobnih i poslovnih ciljeva. Naučili smo da za sve što radite u životu morate imati neki plan, kako biste to ispunili, završili ili zadovoljili neku potrebu. Prema tome, kako bismo imali bolji, sretniji, kvalitetniji i uspješniji život, moramo imati plan i za život. U prošla 2 videa smo naglašavali 2 stvari: viziju i orijentaciju prema budućnosti. Rekli smo kako je vizija ono što čini razliku između uspjeha i neuspjeha, a orijentacija prema budućnosti najvažniji čimbenik ili ključ financijskog i osobnog uspjeha. Naučili smo metodu 30 sekundi i metodu vizualizacije, a sada ću vam pokazati metodu plan akcije ili 6 koraka do uspjeha. Prvi korak: odaberi jedan cilj, onaj koji najviše želiš ostvariti ove godine. Možeš zapisati više njih, pa metodom eliminacije odabrati samo jedan. Drugi korak: napiši 3 razloga zašto je taj cilj tebi važan. Naglašavam tebi jer ciljevi moraju biti osobne prirode kako bi postali naša misija i ono što ćeš sigurno ispuniti za sebe. Treći korak: razmisli o tome tko ti može pomoći u ostvarenju tvoga cilja. Zapiši imena 3 osobe za koje misliš da ti mogu pomoći i kako ti oni mogu pomoći. Odluči i zapiši datum kada ćeš im reći za svoj cilj i kada ćeš ih tražiti pomoć. Napomena: cilj mora biti tebi važan, a ljudi koji ti trebaju pomoći radi tebe. Nikako nemoj postavljati ciljeve za sebe koji su važni nekome drugom. Četvrti korak: napiši moguće prepreke na putu do ostvarenja svoga cilja. Napiši barem 3 prepreke koje su te do sada sprečavale ili koje misliš da te mogu spriječiti da ostvariš svoj cilj. Pokušaj ih definirati i napraviti plan kako ćeš ih preskočiti. Napomena: razmišljanje o preprekama može imati negativan utjecaj na motivaciju, ali to je neophodno za napraviti. Kako bi napravili plan preskakanja prepreka, koristite metodu kreativnog odlučivanja. Postavite prepreku u obliku pitanja i dajte minimum 10 do 15 odgovora. Odaberite 3 najbolja odgovora i odlučite koji ćete prihvatiti. Peti korak: 5 koraka ili faza koje moraš napraviti kako bi ostvario svoj cilj. Koji su koraci prema redu 1, 2, 3, 4, 5 koje morate napraviti kako bi se pokrenuli, ustrajali i ostvarili svoje ciljeve? Napomena: jako je važno da te korake zapišete kronološki u svoj plan. Što ćete napraviti prvo i kada, drugo i kada i tako dalje. 6. i posljednji korak: za svaku od 5 faza ili koraka napišite po 5 akcija kako ćete ispuniti svaku fazu ili svaki korak. Napišite akcije koje morate napraviti kako bi ispunili svaki korak posebno. Napomena: kada za svaki od 5 koraka ili faza zapišete po 5 akcija, imat ćete plan od 25 koraka kako ostvariti svoj cilj. Postaviti veliki cilj može biti dosta demotivirajuće za početak, ali ako ga razgradite na 25 faza ili manjih ciljeva, posao koji morate napraviti postaje 25 puta manji, a samim time imate veću motivaciju da ga ostvarite. Ne zaboravite, svaki potez koji napravite se računa, jer vas on dovodi korak bliže ili korak dalje od vašeg cilja. Nakon što ispunite plan akcije koji se nalazi u PDF-u ispod ovoga videa, želim da napravite prvi korak što prije i da svaki dan napravite nešto što će vas dovesti bliže ostvarenju vašeg cilja. Napomena: nakon što dovršite plan akcije, imate 48 sati da započnete prije nego što ga zaboravite. I zato promjenu u svom životu započnite danas, ne sutra.
promjenu je danas, ne sutra. Upravo sada je najbolje vrijeme da započnete ostvarivanje svojih planova i svojih ciljeva. Da povećate svoju prodaju, počnete štedjeti, otplatite dugove, skinete suviše kilograme i da donesete odlučan plan akcije za sve što želite postići u životu. Zato vas pozivam da se priključite i da pratite naše besplatne lekcije ili, ako želite, da nas posjetite u Zagrebu na radionici koja će se održati 15.9. Više informacija možete naći na www.entrio.hr ili na www.msa-zagreb.hr. Hvala na vašem vremenu. Savjet. Mislite na papiru i najvažnije, svaki dan napravite nešto što će vas dovesti bliže ostvarenju vaših cilja. I ne zaboravite, na putu do ostvarenja cilja svaki dan ćete morati dokazivati predanost, disciplinu, izdržljivost i integritet. A svaki potez koji napravite se računa, jer vas vodi korak bliže ili korak dalje od ispunjenja vašeg cilja.